Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Točno je 9 sati i vrijeme je za još jednog gosta dana ovog jutra u studiju. Imamo jedan dio barem akvatike i to ravnateljicu javne ustanove Margaritu Maroškić-Kulaš i voditelja stručne i tehničke službe Krešimira Kurija. Dobro vam jutro. Dobro jutro. Kako ste, naspavani, odmorni? Naspavani, odmorni. Jesmo naspavani. E, to je dobro, da. To znači da u ovih 25 kvadrata ćete biti danas dobro društvo sljedećih pola sata. Mi smo se okupili danas ovdje, nažalost, pozivnicu za ovu emisiju dobila je i ravnateljica Gradskog muzeja, gospođa Hrveka Božić, no međutim morala je otići u ministarstvo i nije mogla danas doći u ovu emisiju, jer jučer je zapravo potpisan jedan sjajan sporazum između akvatike i Gradskog muzeja. O čemu se, Margarita, točno radi? Tako, jučer smo potpisali sporazum u suradnji između naše dvije ustanove. Naime, jedna i druga ustanova osnovana je od grada Karlovca i mi inače surađujemo, to je naša redovni zadatak, međutim imali smo sreće već u samom projektu stvaranja javne ustanove Akvatika. Gradski muzej Karlovac bio je partner u projektu i njihov kustos prirodoslovnog odsjeka Luka Čorak surađivao je na stvaranju prezentacijskog koncepta Akvatike i tako je već Gradski muzej od početka uključen u naš rad. Nakon otvorenja Akvatike dogodila se situacija da smo mi ipak, kako su to živa bića, ribe žive i umiru, se našli u situaciji da nam je uginulo nekoliko prekrasnih primjeraka riba. Mi smo ih preparirali jer je zaista šteta da takve ribe odu na zbrinjavanje, kako već to inače redovno se radi. Pardon. Tako da smo te ribe preparirali i imali 4 prekrasna primjerka prepariranih riba za koje smo procijenili zapravo da nemamo uvjete za skladištenje, da mi kao akvari smo namijenjeni prezentaciji i čuvanju živih riba, te na taj način predložili Gradskom muzeju suradnju na način da smo im te ribe donirali, a oni su osnovali ihtiološku zbirku koja sada ima taj početni dio s naše 4 ribe koje smo jučer prvi put izložili i potpisali službeno sporazum u suradnji za tu zbirku. Dobro, koji su nekakvi krajnji ciljevi onda? Krajnji cilj je proširenje tog jednog prezentacijskog koncepta i Akvatike i Gradskog muzeja. Gradski muzej do sada nije imao takvu zbirku i ova 4 primjerka većih riba su početni dio njihove zbirke. Kako je ravnateljica Gradskog muzeja jučer istaknula, njihov cilj je osnovati veću ihtiološku zbirku, međutim proširiti je i na zbirku predmeta i artefakata i kolekciju predmeta, kako već to prema muzejskim pravilima se radi, na koje će prezentirati tradiciju života uz rijeke, ali i sadržaj naših rijeka karlovačkih, ali i rijeka općenito. Tako da oni će nastaviti onu priču koja je započeta u projektu Akvatike, a to je bila ideja da Akvatika bude akvarij i muzej rijeka. Zbog raznih razloga taj muzej se na kraju nije realizirao, tako da će Gradski muzej preuzeti tu ulogu neostvarenog muzeja Akvatike iz projekta Akvarija. Je li onda u tom dokumentu kao sporazumu stoji kako je to jedan vid i novog turističkog plasmana na tržište s obzirom na povezivanje dviju institucija? Tako je, mi inače surađujemo, gosti koji dolaze u Akvatiku posjećuju i lokalitete Gradskog muzeja i Gradski muzej sam i muzej Branić Kulu na Dubovcu i lokalitet na Turnju, tako da mi i inače surađujemo u promotivnim aktivnostima, a osnivanjem ove zbirke proširujemo ponudu Gradskog muzeja na gradskoj razini. Ljudi koji dođu možda samo u muzej mogu tamo vidjeti preparirane ribe, to su vrlo vrijedni primjerci, a onda tako dobiti motiv da dođu u Akvatiku ili obrnuto. Gospodine Krešimir, o kakvim primjercima ove 4 ribe se radi? Pa radi se o jednoj sibirskoj jesetri, radi se o
dvije deve rike i radi se o jednoj potočnoj pastrvi. To su uglavnom ljepši primjerci, pogotovo potočna pastrva, jedan mužak koji je imao nesreću pa je u ribogojilištu još otkud je dovežen imao ranu od kormorana koji ga je zgrabio. I kad je došao ovdje, čovjek koji ga doveo rekao ova riba će tako i tako ginuti, želite ili ne? A kad sam vidio ribu preko 3 kg pastrvu, to je prilično rijedak primjerak, rekao sam naravno i pokušali smo ga sanirati, međutim on je hiperventilirao, osjetilo se da riba neće dugo, ali u tom slučaju ovog mi imamo drugu opciju, znači iz uginuća jednog nedostatka pretvoriti u novu vrijednost, znači u prepariranu ribu. Ja se još dugo bavim ribolom i znam te ribolovne krugove, pa smo potražili najboljeg preparatora, to je gospodin Godec, on je jedan od zadnjih zbilja iz one stare škole preparatora koji su vrhunski i koji zna i riba koja ima oštećenje pretvoriti u nešto što je vrlo lijepo. Tako da smo krenuli s tom pastrom. A što se tiče druge ribe, druga riba je bila jesetra sibirska, koja je također, dobili smo ih 4 na početku. U startu mi smo vodili računa da bude voda jednaka i u tom kombiju, da je polako ovoga s vremenom prilagođava, međutim ona je odmah hiperventilirala čim smo je pustili u akvari i vidjelo se da nešto ne štima. I u sljedeći možda 2 mjeseca je nekoliko puta padalo taj šok, ali smo je uspjeli nekako uvijek reanimirati. Na kraju, u zadnjem slučaju, jednom subota je bila, našli smo ju uginulu i onda smo malo povječali, Margarita, ja i kolege se zahvatili i rekli smo bilo bi lijepo kad bi tu ribu praktički podarali vječni život i ja sam nazvao tog preparatora, on se složio i odveli smo u Zagreb i evo danas je tu. Jel znate možda samo ukratko neke osnovne stvari što se tiče prepariranja riba, koliko je to drugačije od ostatka možda životinjskog svijeta kod same preparacije? Princip prepariranja riba da se guli koža i da ono meso koje u biti je od ribe se vadi van i stavlja se neka masa na kojoj se oblikuje ta riba i preparator u stvari na neki način je veliki umjetnik, zato i danas je nema. Treba biti u jednoj osobi prvo jedan kipar, treba biti, znači da može oblikovati tijelo ribe, treba biti biolog, znači mora jako dobro poznavati i anatomiju, fiziologiju ribe, treba biti uz to još i slikar, znači da može složiti boje, jer kad vi ogulite jednu ribu i kad ponove radite, te boje neke odu, znači treba se prisjetiti originalnih boja i napraviti ih oči. Isto tako treba biti uz sve to čovjek koji će sve to imati volje raditi, poznavati znači kemiju, poznavati te neke kemijske elemente. A to je izuzetno i opasan posao. Naime, ja sam na veterini imao jednog profesora koji je predavao lovstvo i koji je umro od raka zbog toga što se bavio sa prepariranjem riba i on je poklonio mi jednu knjigu o štukama na francuskom na predavanju i rekao mi, sinko, ko nemoj se nikad s tim baviti, to je jedna vrlo nezgodna stvar, evo ja sam se igrao s tim i danas, kaže, brojim svoje zadnje sate. Tako da, to je ako se čovjek ne pazi, prilično opasan posao. Idemo na kratku pauzu pa se vraćamo natrag. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Evo nas u drugom dijelu emisije Gost dana, Margarita Maruškić-Kulaš i Krešimir Kuri su preko puta mene još uvijek. Razgovaramo o sporazumu zapravo koji je potpisan jučer negdje u jutarnjim satima između Gradskog muzeja i javne ustanove Akvatike. Dotakli smo se 4 primjerka riba, prepariranih riba koje je Akvatika poklonila, odnosno dala ovim sporazumom u Gradski muzej Karlovac. Čuli smo neke, ostale nam je još, osim ove pastrve koja je velika, ostale su nam još 3. Ostale su još, da, 2 deverike. Uh-huh. Deverike su ribe koje su vrlo lijepe, široke i na neki način ono obilježile su recimo moje djetinjstvo. Mi smo kao klinici, odrasao sam na Gazi, išli masovno loviti deverike u polje i bilo ih je puno preko puta današnje klaonice i to smo nosili na vrećama i bilo je ono zanimljivo. Ali nikad nisu bile velike kao ove dvije. Naime, do ove dvije ribe smo došli na rijeci Dravi, kad smo u suradnji sa zoološkim odjelom Prirodoslovnog fakulteta u Zagrebu lovili ribe. Na neki način imali smo edukaciju o elektroribolovu. Oni su ih ulovili na mreže i na neki način svaka od njih je imala rezove od mreže. I pošto su bile na lila, da li će ostati, ne, mi smo ih svejedno uzeli. Naravno, nisu ostale, su bile vrlo lijepe i ja sam ih odmah, riba kada se treba preparirati mora biti svježa, jer je to preduvjet da bude dobro preparirana, uzeli, smrznuli i odveli do preparatora. Ostalo je on napravio vrlo lijepo ovoga aranžman, znači našo jedan lijepi
panj i napravio ih u pokretu, a to je ono što sam rekao da treba biti umjetnik u prepariranju, da može oformiti mrtvu ribu, postaviti u situaciju, znači u položaj da izgleda kao da je živa. Znači, u stvari, početak priče je sličan kao i sa pastrvom. Da, svaka naša riba ima svoju priču i to imaju čak i imena, ali mi šefica ne dozvoljava da ih zove imenima, pa onda... Imaju imena? Da, evo ova pastrva se zvala Krampus, jer je ovako ljuto je gledao, jednak ima produženu donju vilicu, pa onda smo u šale ga nazvali Krampus. Ova sibirska jesetra se zvala Cinober, zbog toga što je imala četiri brčića kao onaj glavni glumac u Gruntovčanima, a pastrve ove deverike nisu još stigle dobiti imena, pošto nismo živjeli s njima, one su već praktički donešene, uginule, tako da. Uh-huh. Od ova četiri primjerka, koji je nekako najljepši, vama možda osobno? Pa možda meni najupečitljavije pastrva, jer pastrve su ribe koje ne rastu tako velike, makar tu ima isto jedna zanimljiva priča da je Hrvatska imala svjetski rekord pastrve prije, kad sam se negdje ja rodio, 69. u Lokvarskom jezeru ili Omladinskom jezeru lovljena pastrva 25,5 kg. I to je ono što je relativno malo ljudi danas zna, ali nekadašnja javnost itekako je to ono pozdravila, jer je to jednostavno kuriozitet da imamo mala zemlja, imamo najveću pastrvu na svijetu. Bome, ovo nisam nikad čula. Malo sam ostala zatečena sad. Svaka čast. Ajde, dobro. Kojom brzinom će se zapravo preparirati sad sljedeći primjerci koji će dolaziti u Gradski muzej Margarita? U ovom sporazumu smo mi dogovorili da ćemo zajedno raditi na tome. Znači, mi ćemo eventualno uginule primjerke davati Gradskom muzeju, a oni će to u skladu sa svojim i financijskim mogućnostima i nekim planom rada preparirati. Naime, riba kad ugine nema baš puno vremena za preparaciju, ali nam je drago da će upravo planskim radom i osnivanjem zbirke i taj dio posla njihovog biti službeno isplaniran, tako da će moći brzo reagirati, a ako slučajno neće moći, onda ćemo to raditi mi i na taj način zajedno stvarati tu proširenu zbirku. Vrlo je važno reći da Gradski muzej sada će ove primjerke privremeno izložiti na ulazu u muzejsku zbirku u jednoj vitrini gdje će svaki posjetitelj ih moći pogledati. Oni su vrlo atraktivne ribe, jako lijepo izgledaju, gotovo kao žive, i zaista pozivam slušatelje i naše sugrađane da dođu i da pogledaju te ribe. Nakon toga će one biti u depou muzeja, naime one moraju biti zaštićene od prašine, svjetla i sličnih vanjskih utjecaja, i zajedno ćemo poslije raditi izložbe, ili oni sami ili mi. Gradski muzej će te ribe zaštititi kao kulturno dobro Republike Hrvatske i dalje s njima postupati u skladu sa pravilima poslovanja muzeja. Čuli smo zapravo koliko je teško zanimanje preparatora i zahtjevno, koje sve dijelove i znanja mora poštivati i imati. A što je sa samim troškovima? Koliko košta zapravo preparacija ribe? Pa evo, mi smo angažirali tog preparatora direktno, tako da je trošak nekoliko tisuća kuna po primjerku. Ukoliko će to raditi muzej, onda se to radi na drugačiji način, pa će troškovi za sam muzej biti nešto manji. Uh-huh. Sad, koliko je to onda u skladu s njihovom praksom, sam iznos ne znam, ali znam da se radi na drugačiji način. Hoće li onda akvatika i dalje pomagati muzeju ili će sve troškove snositi samo muzej? Pa ukoliko se dogodi da neki vrijedni primjerak u akvatici ugine, a muzej nema taj čas, financijska sredstva ili načina da obavi proces preparacije, onda ćemo mi preparirati tu ribu i onda ćemo vidjeti da li ćemo na koji način regulirati taj odnos, ali svakako nećemo dozvoliti da se riba zbrine ukoliko je vrijedna za preparaciju. Naći ćemo načina. Što se tiče samih primjeraka, hoćete li inzistirati da imate više primjeraka iste ribe ili će se ipak gledati da se skuplja od svake ribe, od svake vrste ribe, jel po jedna preparacija? Što se nas tiče, mi se nadamo da naše ribe neće ugibati, tako da neće biti potrebe za time. Pa nećemo imati izložbu. Naime, mi naše ribe jako volimo, jako pazimo na njih. Evo,
Krešo sa svojim timom izuzetno puno vremena i energije ulaže u to da ribe budu zdrave, žive, vesele i dugo žive. Međutim, gradski muzej će iz drugih izvora stvarati svoju zbirku i na taj način graditi neku svoju priču. Evo, jučer je ravnateljica muzeja rekla da oni planiraju imati ribe i ostale predmete ne samo iz karlovačkih, već i iz drugih rijeka i raditi prirodoslovnu zbirku, a ne karlovačku prirodoslovnu zbirku, tako da oni to gledaju malo šire i u tom smislu vjerujem da će se potruditi nabaviti različite primjerke riba. Ok, gospodine Krešimir, svi oni koji su barem u jednom dijelu svog života imali jedan stakleni akvarij kod kuće i jednu zlatnu ribicu, po mogućnosti onu tropsku, jer ona je nekako najotpornija za razliku od skalara i ostalih tih kućnih ribica, koliko je zapravo, koliko brige zahtjeva sama akvatika, odnosno sve vrste riba koje imate u akvatici? Pa ovo, japanski mudraci su rekli jednu rečenicu da u biti je lako proizvoditi ribe, samo morate stvoriti dobre uvjete u vodi, ona će se pobrinuti za ostalo. I u stvari to je lako reći, ali je prilično teško ostvariti, jer riba živi u vodi, to je jedan medij koji je nama ljudima pomalo stran, mi smo ipak bića koja žive na zraku i morate stvoriti uvjete da ona jedna se dobro osjeća, znači da ima kisika, da ima svježu vodu, da se u njoj ne stvaraju neki otpadni produkti koji ju mogu ugroziti, mm-hmm. da ju ne pretjerano ne hranite, jer ako je previše hranite, ono što ona ne pojede se isto raspada, da imate neku ravnotežu sa biljnim svijetom, znači da imate biljke koje u biti u prirodi je jedna savršena ravnoteža, ribe uzimaju kisik, izbacuju neke tvari koje u biti biljke koje kasnije koriste kad se raspadaju. A ako to nemate u akvariju, znači i biljke ako trunu i one se raspadaju i hrana koju bacite se može raspadati i riba ako to sve izbaca, ako neredovito ne mijenjate vodu, ne pratite parametre vode, često se dogodi da djetetu kupi se riba i da nakon dva mjeseca se nađe jedan dan na leđima. Koja vrsta ribe u akvatici najčešće mora jesti? Pa ribe sve jedu svaki dan. Znači mi dužni smo i po zakonu o dobrobiti životinja hraniti svaki dan, ali mi jako volimo svoje ribe tako da one ne gladaju. Ali ima jedno pravilo, ako koristite da bi jedan dan u tjednu bilo dobro preskočiti obrok, kao da riba zbog svog zdravlja taj dan prenese. Na dijeti, jel? Da, kao da na dijeti bude. Mislim, i za nas ljude je dobro možda nekad preskočiti obrok, ne jest koliko želimo, nego onako dok nam je fino pa na pola. Dobro. A tko najviše prlja svoje prebivalište, svoj prostor u akvatici od riba? Pa, moglo bi se reći ribe koje hranimo sa drugim ribama. Znači, mi imamo različite vrste hrane, jer svaka hrana mora biti prilagođena određenoj ribljoj vrsti. Imamo ribe koje su ribojedi ili jedu druge ribe, naprimjer smuđevi, grgeći, i onda kada se baci komadić narezane srdele, raspad, taj možda dio crijeva i tako, onda malo im češće mijenjamo vodu, ali to je bitno da te ribe dobiju sve što im treba za njihovu prehranu, tako da budu zdrave. Ok, idemo na kratku pauzu. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Evo nas natrag u Gostu dana uz Margaritu Maruškić-Kulaš i Krešimira Kurija. Htjela bih samo zapravo podsjetiti na početku ovog trećeg dijela emisije za realizaciju, oko zapravo realizacije projekta javne ustanove Akvatika. Sjećate se da je zapravo Europska unija, odnosno Akvatiku je omogućila Europska unija sufinanciranjem iz Europskog fonda za regionalni razvoj i saznala sam podatak zapravo da je Gradski muzej Karlovac bio partner na tom projektu, te se upravo ova suradnja sa potpisivanjem ovog sporazuma nastavlja i dalje. Nisam nigdje pročitala do sad podatak uopće da je Gradski muzej bio partner u stvaranju same akvatike. Pa mi to navodimo uvijek, pravila inače projekata, a mi imamo status projekta još 4 godine, znači 5 godina nakon otvorenja se mi pratimo kao projekt i mi smo obavezni svugdje navoditi da smo realizirani iz Fonda za regionalni razvoj u određenom iznosu i da su partneri na projektu bili ti koji jesu, među njima je Gradski muzej Karlovac. Mm-hmm. Tu su još Hrvatski veterinarski institut, Hrvatsko društvo za biološku
biološku raznolikost i lokalno ekološko društvo Ekopan. Najavili su nam meteorolozi nekakve poplave zbog topljenja snijega, moguće za naše karlovačko područje zbog visokih temperatura. Pa, je li ima straha u akvatici? Pa ovako, tijekom gradnje akvatike, ispričavam se, tijekom gradnje akvatike dogodila se ona najgora poplava, tako da je cijelo gradilište bilo poplavljeno i zapravo je sreća u nesreći da se to dogodilo upravo u toj fazi gradnje, pa je odlučeno kako bi se spriječila poplave akvarija u slučaju ponovnih poplava, onda je odlučeno da se reprojektira cijela akvatika i akvatika se uzdignula 45 cm iznad te najviše zabilježene razine vode. Samo arhitektonsko rješenje sa zelenim krovovima koji su zapravo sa dvije strane okrenuti prema korani je dodatna zaštita, prirodna barijera od poplave, tako da u slučaju visokih voda koje bi dolazile do ulaza na akvarijski trg, mi bi sa vrećama branili ta tri ulaza i na taj način spriječili plavljenje samog akvarija. Evo, tako da nekako je sreća u nesreći da se ta poplava dogodila, nažalost, ipak u toj fazi gradnje, pa je spriječeno uzdizanjem terena prijetnja od redovnih poplava. S obzirom da je jedna godina iza vas uspješnog rada akvatike, svi su vas lijepo nahvalili od samog otvorenja, uspješnog poslovanja, brendiranja akvatike, samog PR materijala, svih škola, općenito turista koji dolaze iz drugih zemalja u posjet Plitvicama pa dođu samo vidjeti akvari, recimo takvih stvari. Što, evo, u sljedećih 4 godine koje su nešto malo manje ostale u ovih 5 godina koliko je zapravo propisano i sufinancirano iz Europskog fonda iz kojeg ste dobili novac. Ima li tu možda kakvog pomicanja ili ćete pričekati ovih 5 godina te faze pa vidjeti onda nakon toga što napraviti? Pa zapravo je u projektu vrlo lijepo razrađeno koji su naši zadaci, planovi rada, razvoja i samo poslovanje javne ustanove. Glavni cilj je kroz razvoj turizma promovirati biološku raznolikost. Fond za regionalni razvoj je sufinancirao izgradnju takvog akvarija upravo da bi se potaknuo razvoj turizma u gradu Karlovcu. Znači, očuvanje biološke raznolikosti kroz turizam je vrlo lijepo uklopljena sintagma u naš, i mi svojim svakodnevnim radom radimo upravo na tome. Imamo i sreću i ograničenja s time da smo evropski projekt u kojem je sve, recimo, zadano, pa moramo to pratiti, međutim dobiti jednu takvu ustanovu i tako lijepu, vrlo suvremenu priču koja je pozitivna, koja se bavi promocijom očuvanja okoliša, održivim razvojem, održivim turizmom i raditi na tome je zaista veliki izazov. Mi smo u prvoj godini rada akvatike i postojanja ustanove htjeli upravo, da kažem, utabati sebi put. Zato smo imali tako puno aktivnosti, iskoristili smo lijepu i veliku pažnju javnosti da svih obavijestimo da postojimo i zaista u prvoj godini iskoristili sve ono što smo dobili u obliku pažnje javnosti, interesa publike, interesa posjetitelja, medija i slično. U daljnje 4 godine mi ćemo nastaviti u sličnom stilu. Mislim da neće biti puno promjena, osim ako ćemo imati sreće pa u projektima na koje ćemo se sada početi javljati, dodatnim evropskim projektima, da napravimo neke dodatne stvari. Imamo neke ideje i vizije što bi to moglo biti, ali dug je put do realizacije, a troškovi su vrlo veliki. Međutim, nastojati ćemo zaista i dalje raditi na promociji grada Karlovca, na proširenju turističke ponude, na takve inovativne načine suradnje s drugim ustanovama u gradu Karlovcu, ali i izvan grada Karlovca, kako bi se naša ustanova razvila dalje u različitim pravcima. Ne gledamo samo turizam i samo Karlovac, razmišljamo vrlo široko, bavimo se znanstvenim radom, edukacijom, imamo različite ideje i u turističkom sektoru, tako da evo, vjerujem da će nas i budući period pratiti sreća kao i ove prve godine.
Želite li i mislite li u skorije vrijeme uzeti neke nove primjerke riba? Krešimire? Pa imamo neke planova. Mi imamo i dozvolu za ribolov koju jasno na neki način trebamo iskoristiti, ali nije jednostavno sve ribe ni smjestiti. Naime, riba svaka ima mogli bi reći svoj karakter. Tako da u akvarijima se događaju žive stvari kao i u rijekama i veće ribe jedu manje i na neki način treba mjesta da bi ih lijepo, komforno smjestili i da one mogu normalno živjeti. Imamo planova, imamo želja nabaviti neke ribe, ali za sad to ide polako. Hrvatska ima velik broj ribljih vrsta, imamo oko 150 ribljih vrsta, za svaku tu vrstu treba dozvola i na neki način idemo korak po korak. Mi redovito, znači, sudjelujemo tim izlovima, redovito pratimo stanje na tržištu riba, tako ako se nešto što se uklapa u naš program pokaže da se može nabaviti sa papirima, jasno da ćemo uzeti takvu ribu. Uh-huh. A postoji li možda neki primjerak ribe koji nemate trenutno akvariju, a vezanje za karlovačko područje? Pa ima sigurno. Naime, neke ribe kojih je nekad bilo jako puno, danas su vrlo rijetke, pa tako postoje recimo vretenci, balavca imamo i tako. Ima, naravno da ima. I samo sakupljena riba nije jednostavan posao. Ribe treba prvo znati gdje žive, treba ih znati uloviti, treba ih znati deportirati u pravom stanju, ali to ono na čemu mi radimo i mislim da sa svakom godinom, sa svakim danom smo stariji, pametniji, bolji, vjerujem da će biti bolje. Za kraj ove emisije čula sam da vas zovu šeptačom ribama. Pa zašto? Ja ne bih pretjerivao ovoga, mislim da ja sam samo osoba koja voli svoj posao, koja uživa u njemu i da, ne znam, možda sam cijeli život čekao ovu priliku. Ribe me, jedan put Margarita pitala kad sam se počeo spremati za ovaj posao, ja sam rekao pred 40 i nekoliko godina, onda me pogledala krivo, ali doslovno ovoga, sa 4 godine sam lovio svoju prvu ribu, djed me s tim zarazio i brat. I ovoga, to je moja preokupacija, ovoga, ja sam se s ribama bavio kao hobijem. Ideja mi je prvo bila da budem profesor na veterinarskom fakultetu, međutim jedan profesor koji je za vrijeme rata tamo bio svjetskog glasa, profesor Fijan, je otišao u Ameriku i moja je onda se ovoga ideja srušila u vodu, međutim odradio sam 20 godina klasične veterine, sve, ali ostala je ta ljubav prema ribama koja mi se sada je ona sreću vratila u vidu ovog posla u akvariju, tako da sam opet svoj na svome, kaj se veli. Ovo je lijepo, ovo je za kraj ove emisije lijepi primjer poslodavca, odnosno šefa i zaposlenika, mogu to slobodno tako reći, jer očito je da šef zna prepoznat ono što nekome treba, a vi kao zaposlenik znate cijeniti svoje radno mjesto. Hvala vam puno što ste bili današnji gosti. Pozivnica za ovaj studij uvijek je otvorena i veselimo se ponovno doći u akvari, ali možda baš zahvaljujući šefici koja je odlučila biti ovog jutra jako darežljiva, netko od vas u sljedećih pola sata, koliko znam, može osvojiti ulaznicu. Kako to ide? Što ste rekli? Za cijelu obitelj, jel? Pa tako, evo, mi pozivamo slušatelje da vam se jave i osvoje ulaznicu, obiteljsku ulaznicu za akvatiku. Nekako vjerujem da je već puno naših sugrađana bilo, međutim mi u akvatici se uvijek trudimo popraviti sve što radimo, tako da sigurno bi novi posjet bio zanimljiv. I eto, poklanjamo obiteljsku ulaznicu za dvoje odraslih i dvoje djece. Kroz nekakve dvije minute imat ćete i post na Facebooku Tren Radija, a pozive možete uputiti putem besplatnog 0800 5160. Hvala mojim gostima i radujem se sljedećem susretu. Hvala na pozivu. Hvala i vama.